Sada ćemo poznati jednu tekstilnu tvrtku koja, usprkos brojnim nedaćama koje muče tekstilnu industriju u Hrvatskoj, jer smo svjedoci toga da brojne tekstilne tvrtke ili loše posluju ili jednostavno prestaju s radom, ta mala tvrtka zadnjih nekoliko godina postiže vrlo zanimljive uspjehe na tržištu. Karla Matković i Paul Prescott upoznali su se u Indiji prije 4 godine. Ondje je mlada Zagrepčanka radila kao dizajnerica, a Britanac Paul kao fotograf. I jednog dana smo se sreli u jednom uličnom lokalu, restoranu. Tamo smo jeli ja i ona, nešto tog dana se potrebilo da smo isto vrijeme bili tamo. I tamo smo se upoznali, zaljubili se i tako, nakon nekog vremena smo počeli živjeti zajedno. Odlučili su se vratiti u Europu. Paul je želio vidjeti i našu obalu, a onda su dobili i kćer, pa su ostali u Zagrebu. No još su u Indiji skovali plan o osnivanju tvrtke u Hrvatskoj. U Indiji mi je Karla pričala kako Hrvatska ima prekrasnu obalu, pa sam rekao zašto ne bismo napravili odjevnu liniju za obalu koju bismo ondje i prodavali. Već smo u Indiji smislili liniju i došli u Hrvatsku. Igrajući se nadimcima, dali su ime svom poduzetničkom pothvatu i otac su veoma uspješni. Ajmo sad pogledat ko su bobs'n'babes. Karla i Paul osmislili su liniju koja odražava njihove karaktere. Njihove su majice morale biti jednostavne, kreativne i zabavne. One su njihov najtraženiji proizvod, a proizvodnju su proširili i na odjevne linije za djecu i žene, pa su tu haljenice i tunike. Sve u potpunosti hrvatski proizvod. Kako u malom uredu ne mogu sve sami, trebali su poslovne partnere. Tako je ovaj kreativni dvojac omogućio da uz njih i nekoliko drugih tvrtki i dalje uspješno posluje u branši koju se naziva gubitnikom. Bilo gdje u svijetu, naišli biste na prepreke. Ali one se moraju prevladati, mora se ići naprijed. Ljudi će vam uvijek govoriti što to radiš, nećeš uspjeti. No samo morate vjerovati u svoju ideju i ići naprijed. Treba mnogo vremena za uspjeh. Ovo nam je 4. godina i tek sad postajemo prepoznatljivi. Dućani duž obale kupuju našu odjeću i to je jako dobro, ali trebalo je vremena. Paul je, kao i većina stranaca u Hrvatskoj, šokiran birokracijom koja ne ide na ruku nikome. Iako potencijala za rast i razvoj u Hrvatskoj ima mnogo, suluda birokracija i zakoni kao da potiču gušenje poduzetništva, pogotovo kod inozemnih ulagača. No Paul i Karla nisu odustali. Za sebe kažu da su ambiciozni i kreativni, pa ne priznaju poraz. Mislim, Paul i ja smo onako dosta perfekcionisti i vrlo ambiciozni i ponekad se isfrustriramo i kažemo joj, pa to nije, no, nismo dobro, nismo dovoljno. Onda moja mama kaže super ste, dobro da ste još živi na nogama i da radite i poslujete, da niste u minusima. I ono, stvarno u današnje dobo mislim da imamo razloga biti ponosni na sebe. Karla i Paul su u 4 godine rada otvorili dućan na obali, imaju i web trgovinu i s pravom su ponosni na svoj uspjeh. Nadaju se da će njihove majice, zahvaljujući prijateljima koji trenutačno imaju zagrebačke adrese, obići svijet. Ideja da se kombiniraju 2 majice u jednu je stvarno super i to još nisam vidio. Nadam se da će biti uspješne u Hrvatskoj i šire. I jako mlade načko i kreativna ideja u svakom slučaju. Dobar proizvod, malo ljubavi, mnogo vjere i truda, recept su za uspješan posao i ugodan život. Ma gdje bili. To je uspjeh koji su Karla i Paul sanjali i ostvarili.